U ovom ćemo videu spomenuti stilove učenja i u kojem su odnosu društveno korisno učenje i stilovi učenja. Dakle, ono što je opet dokazano kroz različite primjene društveno korisnog učenja u akademskoj nastavi je da društveno korisno učenje poštuje različite stilove učenja. A stilove učenja koje poštuje su zapravo aktivist, mislilac, teoretičar i pragmatičar. Aktivist je osoba koja voli uzeti stvari u svoje ruke, voli misliti u hodu, uči u kraćim intervalima, voli mnogo ponuđenih opcija, voli imati priliku započeti neku novu aktivnost te sudjelovati na projektu i zabavljati se. Aktivist također voli nove izazove i nova iskustva, voli ono što se događa sada i ovdje, voli iznova pokušavati, provjeravati različite stvari i ideje te voli biti u središtu pozornosti. Aktivist uspješno uči kroz aktivnosti koje nude nova neposredna poučna iskustva i prilike, voli aktivnosti koje su kratke, zaokupljaju pažnju, aktivnosti koje uključuju smišljanje ideja i brainstorming, koje su raznovrsne i u kojima se stvari neprestano mijenjaju. Također, aktivist voli aktivnosti koje uključuju teške i zahtjevne zadatke te probleme koje sam mora riješiti. On voli grupni rad, timski rad, projektni rad i mogućnosti uključenja u simulacije ili igranje uloga. Također voli aktivnosti koje dopuštaju isprobavanje. Aktivist teže uči kroz aktivnosti koje zahtijevaju zauzimanje pasivne uloge, na primjer slušanje predavanja, monologa, objašnjenja, čitanje, gledanje. Ne voli aktivnosti koje zahtijevaju samostalan rad, samostalno proučavanje literature, pisanje ili promišljanje. Ne voli aktivnosti koje uključuju ponavljanje iste ili vrlo slične aktivnosti bez prekida. Ne voli aktivnosti koje daju vrlo precizne upute sa vrlo malo mogućnosti izmjene. I ne voli aktivnosti koje traže temeljitost, brigu o detaljima i završavanje započetaka. Aktivistu na projektima društveno korisnog učenja je važno znati hoće li moći naučiti nešto novo, hoće li mu biti dostupno mnogo različitih aktivnosti, hoće li naići na teške probleme i izazove, hoće li upoznati druge ljude slične sebi za druženje i zabavu i hoće li biti mnogo posla, odnosno prilika za sudjelovanje. Drugi stil učenja je mislilac ili interpretator. Mislilac voli slušati i promatrati, voli dobro promisliti prije nego što nešto učini, temeljitu pripremu, voli istraživanje i procjenjivanje. Također, mislilac voli donositi odluke kad to njemu odgovara, bez vanjskog pritiska, voli slušati, biti po strani i voli mogućnost ponavljanja onoga što je naučio. On uspješno uči kroz aktivnosti koje omogućuju slušanje, promatranje, opažanje, aktivnosti koje potiču na razmišljanje, aktivnosti koje omogućuju dovoljno vremena za pripremu i promišljanje prije odlučivanja, koje uključuju pomno istraživanje i prikupljanje informacija, omogućuju evaluaciju prethodnih događaja, zahtijevaju pomno obrađene analize i izvješća i aktivnosti koje omogućuju autonomno odlučivanje bez strogo definiranih rokova. Mislilac teže uči kroz aktivnosti koje ga tjeraju u središte pozornosti, koje od njega zahtijevaju djelovanje bez planiranja, gdje se stvaraju nove situacije bez upozorenja, u kojima je potrebno odmah reagirati, smisliti neku ideju i aktivnosti koje ne daju dovoljno informacija na kojima bi se zasnovao zaključak ili odluka. Također, mislilac ne voli aktivnosti koje daju fiksne upute kako nešto napraviti, koje su vremenski ograničene i koji ne daju dovoljno vremena da se mislilac temeljito posveti nekom zadatku. U društveno korisnom učenju pitanja koja će mislilac postavljati je hoće li biti dovoljno vremena za prilagodbu i razmišljanje, hoće li biti dovoljno mogućnosti za prikupljanje relevantnih informacija, hoće li on imati priliku za slušanje mišljenja drugih ljudi, hoće li imati dovoljno vremena za pripremu i hoće li moći promatrati kako drugi ljudi rade. Treći stil učenja je teoretičar. Teoretičar voli koncepte i modele, voli intelektualni izazov, strukturu i jasne ciljeve i logičnu prezentaciju ideja. On također voli analizirati, vidjeti kako se stvari slažu u cjelinu, te pronaći uzročno-posljedičan odnos među konceptima i daje pozornost detaljima. Teoretičar uspješno uči kroz aktivnosti koje uključuju istraživanje odnosa između ideja, koncepata i situacija, te omogućuju preispitivanje načela, aktivnosti koje omogućuju intelektualni razvoj kroz analize složenih situacija i obavezno postavljanje pitanja, aktivnosti koje prikazuju strukturiranu situaciju s jasnom namjerom,
koje uključuju slušanje ili čitanje o idejama i konceptima koji su temeljeni i naglašavaju racionalnost, odnosno logiku, aktivnosti koje nude zanimljive ideje i koncepte, iako možda nisu od iznimne trenutne važnosti, te aktivnosti koje nude sudjelovanje u složenim situacijama. Teoretičar teže uči kroz aktivnosti koje pretpostavljaju snalaženje u neočekivanim situacijama bez dovoljno informacija, aktivnosti koje zahtijevaju sudjelovanje u situacijama u kojima je naglasak na emocijama i osjećajima, nevoljne aktivnosti koje nisu jasno strukturirane, koje traže djelovanje bez smjernica, te aktivnosti koje uključuju dodir s nizom alternativnih ili kontradiktornih metoda te odaju dojam banalnosti. Na projektima društveno korisnog učenja pitanja koja teoretičar postavlja je hoće li biti dovoljno prilika za njega da postavlja pitanja, hoće li mu ciljevi biti jasno definirani, hoće li postojati plan za postizanje tih ciljeva, hoće li naići na složene ideje i koncepte koji će mu biti intelektualno izazovni, hoće li korišteni pristupi i koncepti biti razborito provjereni, te hoće li mu iskustvo pružiti priliku za razvijanje jednog općeg modela. Konačno, zadnji stil učenja je pragmatičar. Pragmatičar voli vidjeti kako stvari funkcioniraju u praksi, voli eksperimentirati s novim idejama, realistično sagledavati probleme i rješavati probleme. Također voli primijeniti ono što je naučio, vidjeti važnost, korist svojeg rada, imati vjerodostojne uzore u svojim mentorima u zajednici i dobiti uvid u provjerene tehnike. Pragmatičar uspješno uči kroz aktivnosti koje osiguravaju jasnu vezu između teorije i prakse, aktivnosti koje demonstriraju vještine s jasnom praktičnom koristi, aktivnosti koje nude priliku za rad sa mentorom, osobom koja je uspješna u svom radu, te aktivnosti koje nude mogućnost za učenje gledajući demonstraciju, simulaciju nekoga tko zna. Pragmatičar voli aktivnosti koje daju neposrednu priliku za primjenu naučenoga, te mogućnost usmjeravanja na praktične probleme, recimo osmišljavanje akcijskog plana s jasnim ishodom. Pragmatičar teško uči kroz aktivnosti koje nemaju neposrednu važnost, primjenu u praksi, odnosno praktičnu svrhu, aktivnosti koje nude nejasne smjernice što će se učiniti i aktivnosti koje odaju dojam da se ljudi vrte u krug i da ništa ne postižu dovoljno brzo. Teško uči kroz aktivnosti koje odaju dojam na postojanje zapreka za primjenu onoga u čemu se uči, koje ne nude dovoljno poticaja tijekom učenja i koje uključuju koncepte koji se neće moći primijeniti. Konačno, ono što pragmatičar želi znati na projektu društveno korisnog učenja je hoće li imati dovoljno prilika za vježbanje i eksperimentiranje, dovoljno praktičnih savjeta i tehnika, hoće li se baviti stvarnim problemima i hoće li to rezultirati akcijskim planovima za njihovo rješavanje, hoće li imati priliku raditi sa mentorima koji su stručnjaci i koji znaju kako mogu nešto sami učiniti i hoće li projekti zaista poboljšati njegovu efikasnost.